Pa učinilo mi se da je to vrlo i neprimjeren i jeftin način na koji HDZ lupa po oporbi. Posjetio bih vrlo jednostavno da i stanovnici Dubrovačkog primorja i stonski školjkari, kao i mi tada, bilo kao udruge civilnog društva ili kao lokalni politički akteri, smo glavni prigovor imali na lokaciju. Krško podzemlje na tom području izrazito porozno, suprotno onome što i župan i kolega Pezo tvrdi, prvi hidrološki tim koji je radio istraživanja tamo zaključio je da Lučino razdolje nije povoljno mjesto za smještaj takvog centra. Oni su predlagali alternativne lokacije koje su povoljnije. I gospodin župan tada, kako i sada, nastavio je gurati mjesto koje je hidrološki vrlo upitno i naravno koje nosi opasnosti za školjkarstvo Malostonskog zaljeva. Zapravo bilo bi smiješno da nije tragično slušati ono što su jučer govorili gospodin Pezo i gospodin Nikola Dobroslavić, jer napravo oni su pokušali manipulirati javnosti, a usput su pokazali da zadnjih 7 godina koliko upozoravamo kroz politički prostor, ali svo ono vrijeme koje upozoravaju i udruge i građani, oni u niti jednom trenutku nisu slušali ili su zaboravili, možda imaju sinkopu, da mi cijelo vrijeme zamjeramo zapravo činjenicu lokacije Lučinog razdolja. Da je to naša temeljna zamjerka, jer je lokacija izabrana usred krškog terena na mjestu gdje podzemne vode idu u Malostonski zaljev, uvalu Budima, izvore slatke vode. Znači, temeljna razlika između Centar za gospodarenje otpadom koji grade Dubrovačko-neretvanska županija i oni koji se grade u ravničarskim dijelovima Hrvatske je zapravo u podlozi.